This building just behind me here is where... Ova zgrada iza mene namijenjena je vojnom osoblju, no zbog toga što su preplavljeni smrtnim slučajevima u tolikom broju, sada je to jedini centar u cijeloj zemlji prenamijenjen za Izraelce koji su ubijeni u ovim napadima. Kako bi ih identificirali, njihova tijela donose ovdje. Počelo je tako što su ljudi kupili tijela i u svojim vozilima ih počeli dovoziti ovdje. Tada smo počeli s procesom identifikacije. Vojnici imaju svoje pločice s imenima, no većina tijela su civilne žrtve i vjerojatno su ubijeni dok su spavali u svojim kućama. Nije puno toga ostalo da se identificira. Izvlačili smo tijela iz požara. Ovdje imamo porodice koje još ne znaju što se dogodilo njihovim voljenima. Jesu li ubijeni ili su odvedeni u Gazu ili možda leže negdje u pustinji. Vidjeli smo volontere kako dolaze. Nude hranu i vodu pripadnicima sigurnosnih snaga, policajcima, medicinarima. Vidjeli smo i osobe koje su zbrinjavale tijela. Na licima nose nešto slično gas maskama i nose specijalna odijela. Tijela su u proteklih dana vjerovatno bila u gomili i na vrućini. Temperature su dosta visoke. Također smo vidjeli i porodice čiji su automobili parkirani pored puta formirajući kolonu. Jasno se može vidjeti koliko su uzrujani i zabrinuti, ali i bespomoćni i ljuti jer još nisu dobili odgovore. Neki od njih kažu da su im članovi porodica nestali tako da nisu sigurni jesu li odvedeni u Gazu ili su njihova tijela ovdje u ovoj zgradi. Vlada zbunjenost i mnogo je pitanja bez odgovora.